da li jesti borovnice poboljšavaju pamćenje. Borovnice mogu poboljšati pamćenje osobe jer sadrže kemijske spojeve poznate kao flavonoidi koji mogu promijeniti funkciju mozga, pokazuju istraživanja. Flavonoidi su pigmenti koji se prirodno javljaju u biljkama, a nakon što uđu u tijelo kroz dijetu, nađeno je da ulaze u mozak. Iako se ne zna točno kako flavonoidi djeluju u mozgu Smatra se da poboljšavaju pamćenje i povećavaju kognitivnu funkciju stimulirajući postojeće veze između moždanih stanica i pomažući u stvaranju novih veza. Učinak hrane na memoriju Istraživanja su pokazala da 70-godišnjaci koji jedu hranu bogatu rafiniranim brašnom i šećerom imaju četiri puta veći rizik od poremećaja pamćenja kao i oni koji to ne čine. Jedna je studija pokazala da žene koje jedu po dvije porcije jagoda ili borovnica svaka dan koji može odgoditi pad pamćenja vezan u staro za dvije i pol godine. Ljudi koji prate mediteransku prehranu bogatu maslinovim uljem, ribom, mahunerkama ili isnatim povrće mogli bi imati bolji protok krvi u mozgu, pokazuju istraživanja.